Pitanje učitavanja uma u računalo nimalo nije bezazleno. Od njega ne strahuju samo biokonzervativisti i tehnofobi, nego možda i posthumanisti i transhumanisti, a strahovala bi informacijska tehnologija, samo da to može, u nekoj svojoj osjećajnoj inačici umjetne inteligencije, osjetiti upravo to, neizvjesnost u pogledu krajnjeg rezultata. No, da će učitavanje uma u računalo ipak biti moguće, i to u najskorijoj budućnosti, uvjeren je Ray Kurzweil, Googleov direktor inženjerskog pogona za razvoj umjetne inteligencije i jedan od najvećih zagovornika ove ideje. Ray je izračunao da bi učitavanje uma u računalo moglo zaživjeti 2045. Nakon toga započeo je konzumirati na dnevnoj bazi 60 tableta vitamina, steroida, raznoraznih suplemenata i nastavio održavati fizičku kondiciju. Sve kako bi među prvima ostvario digitalnu besmrtnost. Hoće li u tome uspjeti? Nitko nije siguran što će se dogoditi kada se jednog dana ljudski um pokuša učitati u kompjuter. Čini se da u to nije siguran i Russell T. Davis, tvorac intrigantne serije Years and Years, koja je u filmskoj industriji možda i najdalje otišla po tom pitanju, ostavljajući nas u nedoumici na kraju prve sezone. Je li se um Edith Lyons prije njene fizičke smrti učitao u računalo ili ipak ne? Sasvim je moguće da o tome još dvoji, čim nije donio odluku o nastavku snimanja. U konačnici, možda se na pitanje učitavanja uma u računalo može primijeniti i onaj zagonetni Heideggerov naputak iz 1950. po kojemu tehniku trebamo pustiti da iživi svoje poslanje na zemlji. Jer što ako se dogodi da učitavanje ljudskog uma u računalo ne uspije ili uspije na nezadovoljavajući način, kako je to literarno-fikcijski prikazano u romanu Zorana Roška, Bogart i Saranoga, u kojemu se stapanje s algoritmima nije dobro završilo? Hoće li se nakon toga korjenito izmijeniti naš stav prema tehnologiji? Hoće li spoznaja o njenoj bitnoj ograničenosti koja nam je do sada bila nepoznata dovesti do toga da spram nje postanemo tehno razočarani? Ili će se tehnologija u budućnosti razvijati autonomno, neovisno o našoj reakciji i našem doživljaju, pa i našim željama i očekivanjima? Na kraju krajeva, možda se i ne radi toliko o tehnologiji, koliko o našem proračunskom, utilitarističkom, ali nećemo baš reći prosvjetiteljskom, načinu razmišljanja koje je u konačnici i proizvelo tehnosferu u kojoj danas živimo. Što će se s njim tek dalje događati? Bilo da smo tehno-pesimisti, tehno-optimisti ili ravnodušni na njen razvoj, tehnosfera je ono što danas nedvojbeno stoji kao naša najbliža izvjesnost i stvarnost, ali problem sveg ljudskog u ovom trenutku svjetske povijesti. A što je to tehnosfera? Saznajte u minutama koje slijede. Pazite, u jeziku, primjerice Heideggerovog mišljenja, bez kojeg uistinu ne možemo govoriti o bitnim putovima promišljanja, filozofijskog promišljanja onoga što je tehnika, tehnologija i tehnosfera, o čemu ću nešto ukratko reći, imamo nešto što je zapravo vezano s tradiciju cjelokupnog filozofijskog mišljenja. To je nešto što je vezano isto tako i uz ljudsku avanturu. Vezano je uz nešto što je svakome blisko. Dakle, čovjek ima svoj put. Ukoliko ima sreće pa poživi neko vrijeme, on prolazi određeni put. Taj životni put, naravno, je istodobno i njegov misaoni i egzistencijalni put. I nije slučajno, primjerice, što je Heidegger jednu zbirku svojih rasprava upravo naslovio jednim, naravno, njemačkim izrazom Holzwege, što bismo mogli prevesti šumski putovi. Međutim,
kada pogledamo što se događa sa jednim drugim načinom mišljenja koji će biti isto tako izuzetno važan za određenje pojma tehnosfere, a to je ono mišljenje koje se na stanoviti način pojavljuje u francuskom poststrukturalizmu, prije svega sa Gilles Deleuze-om, tada nećemo moći govoriti o putovanju, o nečemu što ima teleologijsku dimenziju, dimenziju svrhe, dimenziju cilja, nego će možda čak ići tako daleko pa ćemo reći, a što ako je mišljenje lutanje? Ako mišljenje nije unaprijed nešto što ima svoj početak i kraj, nego kao lutanje, kad čovjek zaluta i kad čovjek odluta, a da istodobno nema unaprijed određen svoj cilj i kraj. Dakle, kad počinjemo misliti o onome što pojam tehnosfere uistinu označava, moramo se prije svega zapitati kako je moguće da pojam u sebi ima istodobno nešto što je vezano uz tradiciju cjelokupne metafizike, jer je izraz, kao što je dobro poznato, onaj koji ne možemo izbjeći. To je, dakle, grčka riječ tehne. I u tom smislu ja sam pokušao, dakle, u cjelokupnim ovim mojim promišljenjima kroz pet svezaka tehnosfere koje se međusobno preklapaju, iako svaki svezak jest vezan uz nešto što je vrlo jednostavno, što je vezano, dakle, uz ljudsko osjetilo, a budući da imamo pet ljudskih osjetila, ono što sintetizira ta osjetila od vida, sluha i tako dalje, taktilnosti jest nešto što je uistinu čudovišno i što čovjeka zapravo nadilazi u antropologijskom smislu riječi. Dakle, kada kažemo riječ tehne, onda se bitno vezujemo s jedne strane uz pojam sredstva i uz pojam svrhe, s obzirom da ono što tradicionalno riječ tehnika označava jest, dakle, ljudsko sredstvo za neku svrhu, dakle, alat kojim ćemo nešto učiniti. I na stanoviti način to mišljenje o tehnici, što god mi rekli, još uvijek pragmatički prevladava. Misli se da mi, dakle, s jedne strane gospodarimo tehnikom, da je tehnika ono što možemo zauzdati i ukrotiti, s obzirom da je izvorno značenje riječi tehnika bilo vezano uz zemlju i uz prirodu, fizis. Dakle, ja sam pokušao učiniti sljedeći korak. S jedne strane, dakle, ontologijski pokazati da ono što je izvorno shvaćeno kao tehne i tehnika jest nešto što već sa novim vijekom dolazi u pitanje. S obzirom na novi vijek jest nešto što proizlazi iz mišljenja koje možemo odrediti kao računajuće i predstavljajuće mišljenje, kao što bi rekao Heidegger. A kad imate računajuće i predstavljajuće mišljenje, onda ono drugo mišljenje, mišljenje koje dolazi iz poezis, u smislu, dakle, fantazije, imaginacije, jest već zapravo sekundarno. Ono je već na neki način pokoreno. I nije slučajno što je cjelokupna novovjekovna filozofija, metafizika, od Descartesa, Leibnica, Kanta, Spinoze i tako dalje, prije svega vezana uz procvat modernih prirodnih znanosti. Moderne prirodne znanosti u tom smislu su početak moderne tehnologije. Naravno da je samo po sebi jasno da će moderna tehnologija biti trenutak kada vi više nemate tradicionalno razumijevanje tehnike kao sredstva za neku svrhu. Samo još jedan mali dodatak. Čitateljima Heideggerovog najznačajnijeg dijela i po mom sudu najznačajnijeg filozofijskog dijela 20. stoljeća, Zeitgeista, Bitka i vremena, sigurno je prezentno da se Heidegger, naravno, služi njemačkim jezikom i stvara cijeli niz pojmova iz biti njemačkog jezika, ali istodobno u tradiciji, dakle, grčkoga s jedne strane i istodobno latinskoga. Međutim, ono što je izuzetno zanimljivo jest da tamo on govori o dva pojma. Jedan je Zuhandigkeit, a drugi je Vorhandigkeit, dakle, priručnost, predručnost. Što je bit tehnike? To je ruka. Ljudska ruka, kad ju prevedemo, dakle, u bit stvari jest osnova za razumijevanje ljudskog odnosa spram prirode, otuda rukotvorstvo, kao neka vrsta izvornosti, onog što je čin jednokratnosti. Dakle, rukotvorstvo je jednokratno, ono se ne može ponoviti. I u tom smislu ta veza s prirodom i zemljom je zapravo u bitnom vezana uz sve svjetske civilizacije do novoga vijeka. Što se događa u trenutku kad dolazi moderna tehnologija? Mijenja se bitan, dakle, unutarnji moment metafizike.
događa se da odnos između sredstva i svrhe valja početi misliti na drugačiji način. Zašto? Zato što sada svrha određuje sredstvu njegove granice. A to će se dogoditi u 19. stoljeću, nastankom dakle bitnih pozitivnih znanosti. S jedne strane, vrlo je zanimljivo, sjetite se kod Foucaulta u njegovoj dakle knjizi Riječi i stvari, gdje on govori zapravo o tri znanosti koje odgovaraju tri pojmu. Biologija odgovara pronalasku pojma života, zatim ekonomija odgovara pronalasku pojma rada kao temelja za razumijevanje moderne ideologije, moderne dakle tehnologije, i treća stvar kod Foucaulta je izuzetno zanimljiva, a to je jezik i lingvistika. I kad to imamo u vidu, mi možemo vidjeti da je cjelokupna moderna tehnologija zasnovana na zapravo razvitku modernih prirodno-tehničkih znanosti, i nije slučajno što će zapravo kruna ovog razumijevanja stvari biti naravno vezana uz Einsteinovu teoriju relativnosti, čime je otvoren put modernoj tehnologiji da postane svrha samoj sebi. To je nešto izuzetno važno. To je moment koji nas dovodi na put ovo što je sad zapravo ključ cijele priče. Tehnosfera nije ni sredstvo, ni svrha. Tehnosfera nije tehnika, to nije ruka. Tehnosfera nije tehnologija, to nije poluautomatika u smislu dakle funkcioniranja strojeva koji su poluautomatski. Moment u kojem se moderna tehnologija pojavljuje, to vam je lokomotiva, gotovo metafizička začaranost lokomotivom. Zapravo malo dijete je začarano tim sredstvom modernog kapitalizma, i ne slučajno zapravo sve znanosti idu u smjeru da što više imamo ubrzanje. Dakle, tehnologija dovela do ubrzanja, do brzine, primjerice kod Virilija. U slučaju tehnosfere, moja definicija je vrlo jednostavna. Tehnosfera je s onu stranu sredstva i svrhe. Tehnosfera je ono što se u srednjovjekovnoj, dakle, teologiji i skolastici zvalo tercium non datur, ali sada nije više riječ o tercium non datur, nego je riječ o ovome, tercium datur. Dakle, treće postoji. I to treće je autopoetički način funkcioniranja. Ne slučajno vi imate i sociologijsku teoriju Niklasa Luhmana o društvima koje funkcioniraju autopoetički. A između ostaloga, u ovom tekstu iz trećeg sveska tehnosfere posvećenog suvremenoj umjetnosti, kibernetici i performativnoj umjetnosti, ja posebno analiziram jedan rad, zapravo instalaciju američkog umjetnika Kena Rinalda, koji je potpuno nezasluženo u sjeni Stelarka. Njegov rad se zove Autopoesis, gdje je riječ o tome dakle da umjetna inteligencija ima ono što se u metafizici njemačkog idealizma, posebice kod Fichtea, zvala samosvijest. Ona je ja, ali taj ja, još kao što dobro vidimo, jest mogućnost. To nije realizirana mogućnost da bismo mogli govoriti o samosvijesti koju tehnosfera ima, ali to je na putu. Dakle, kada bih trebao vrlo jasno i precizno definirati tehnosferu, rekao bih da je to realizacija metafizike u kibernetici. Kibernetika je dakle sustav upravljanja ne bilo čim, nego onim što doista možemo reći da je realizacija ontologije. Mi više ne govorimo o bitku kojem govori Heidegger. I to je jedan težak problem u suvremenoj filozofiji. Mi govorimo o nečemu što ja nazivam kibernetičkom razlikom. A ta kibernetička razlika je uvjet mogućnosti postojanja tehnosfere. Reče o četvorstvu. Dok je kod Heideggera još bilo riječ o ovom četvorstvu. Bitak, Bog, svijet, čovjek, dakle ontoteo, kozmoantropologija. U slučaju tehnosfere mi imamo nešto krajnje pragmatično, nešto što je zapravo toliko jednostavno da dovoljno je da uzmete svoj mobitel i da kažete tehnosfera je ovo. Dakle, nije stvar, nego objekt koji počiva na sljedećim dakle, temeljnim pojmovima. To su prvo informacija, drugo povratna sprega ili feedback, treće kontrola. Svi sustavi su danas sustavi kontrole, Deleuze govori o društvima kontrole, i četvrto, ono zbog čega smo na neki način još uvijek u nekoj mistici ljudskih odnosa, premda ja mislim da je to vrlo upitno, jest pojam komunikacije. I kad imamo ovo zaokruženo, onda se nalazimo u jednom novom apsolutu. Nešto ću kasnije pokušati tome reći, jer sam se u međuvremenu bavio i Hegelom, pokušavajući vidjeti kako je moguće zapravo Hegelovu ideju apsoluta povezati sa
pojmom tehnosfere. Zaključak, tri temeljna pojma koja proizlaze iz ovog svega kada je riječ o mišljenju, jer je riječ o potpuno novom mišljenju. To nije tehničko mišljenje. Odmah da to. Tehničko mišljenje je sredstvo svrha. To nije tehnologijsko mišljenje. To je mišljenje za koje mi još nemamo pojmove. Mi nemamo jezik za to mišljenje. I zato smatram da je to moguće odrediti ovako. Računanje kao uvjet mogućnosti misaone konstrukcije ovoga što imamo u tehnosferi. Drugo, planiranje u smislu analitičke projekcije, gdje više ne možete govoriti o prošlosti, sadašnjosti i budućnosti u tradicionalnim terminima. I treće, ključni pojam, konstrukcija. Dakle, kada imamo računanje i planiranje, mi smo već u ideji i realizaciji konstrukcije. Dakle, vrlo jednostavno, tehnosfera je računajuće mišljenje, tehnosfera je istodobno otvaranje horizonta planirajućeg, projektnog, nadolazećeg, dakle, vremena. I treće, ono posljednje, tehnosfera je zapravo konstruktivni događaj. Čini mi se, Žarko, da si na ovaj način sveo prvi zapravo svezak svojih tehnosfera u skraćenom obliku. Razgovarali smo, jel, i na kraju tog prvog sveska spominje se jedan za mene intrigantan pojam umjetne intuicije uz umjetni um, uz umjetni život. Pa evo, postavlja se pitanje, pošto je narav informacije digitalna, znači radi se o digitalnoj prirodi informacije, što će se dogoditi sa običnim mišljenjem, filozofskim mišljenjem? Da li se on uopće može nositi sa umjetnom intuicijom? Hoće li računala filozofirati? Hoće li misliti na nekakav svoj način koji je nama u ovom trenutku nezamisliv? Moramo naravno sada stvar krajnje, da tako kažemo, reducirati. Moramo husserlijanski izvršiti jednu vrstu, dakle, fenomenologijskog epohe. Dakle, mi imamo posla s pojmovima. Pojmovi su strogi. Dakle, ne možemo se igrati i reći ovako ili onako. Kad govorimo o transcendenciji, kad govorimo o substanciji, kad govorimo o kategorijama. Ne možemo se igrati i reći Heidegger to poetski izvodi. To nije točno. Ne možemo se reći da isto kad čitate Deleuze, o čemu ću kasnije nešto reći, da je Deleuze samo neka vrsta montažera svojevrsnog poststrukturalističkog. Svi ti pojmovi odgovaraju jednoj bitnoj zgodi. Koristit ću izraz, dakle, zgoda, koji koristi Panja Sutlić u interpretaciji Heideggerovog kasnog mišljenja, gdje Heidegger počinje sa mišljenjem Reinza. Dakle, ta zgoda u sebi ima element, u sebi ima dimenziju nečega što je otvoreno, dakle, što je otvoreno, a ono otvoreno ne znači da će se to i realizirati. Dakle, to je mogućnost. Ali ima i drugi moment, a to je odgoda. Sjetite se da imate uvijek u mišljenju budućnosti, u vlastitim projekcijama, neku vrstu tjeskobe koja vas kaže da ja ću to učiniti, ali bolje da to odgodim. Zato što me to toliko tišti, ne znam koje su konzekvence tog čina koje ću učiniti. Dakle, riječ je o mišljenju. Mišljenje koje mi nasljeđujemo unutar zapadnjačke metafizike, kako god ju tko nastojao, da tako kažemo, odrediti, je nešto bez čega mi ne možemo. Bez čega ne može funkcionirati ono što zovemo filozofija. Pa čak ako imate istočnjačku filozofiju, vidjet ćete da je stvar u bitnom ista. Nije slučajno to zapravo vrlo jasno i evidentno kad se mučimo stvarajući nove pojmove. Ja sam uistinu jako blizak u tome, s jedne strane, dakle, kasnom Deleuzeu, koji je zajedno sa Gattarijem u spisu Što je filozofija, došao do one teze koja kaže da je zapravo filozofijsko mišljenje jedna vrsta zapravo svojevrsne poetičke konstrukcije, estetske konstrukcije. Dakle, stvaranje pojmova. Ali pazite, stvaranje pojmova ne može biti neka vrsta, ono što bi rekao Hermann Hesse u jednom romanu, igra staklenih pera. To nije hermetička igra. Dakle, pojam tehnosfere koji sam ja preuzeo je toliko jednostavan da ga koriste već svi. Koriste ga inženjeri, koriste ga, dakle, mala djeca kada se igraju sa igricama, dakle, video igricama. S jedne strane, pojam je već, dakle, duboko ušao pragmatično u svakodnevicu, a s druge strane, on ima filozofijsko podrijetlo. Jer je riječ o tehme, jer je riječ o sve. Prema tome, ja nemam vremena sad da izvedem genealogiju. Genealogija nam je jako važna. Zašto? Zato što mislim da je u bitnom zapravo ono što je u 20. stoljeću promišljeno
što će se dogoditi sa mišljenjem filozofijskim, a istodobno i sa umjetnošću, u sudaru sa razvitkom. Dakle, tehnologije koja će ići tako daleko da će s jedne strane zapravo pitanje ljudske egzistencije na Zemlji biti ugroženo kao tako. I mi se zapravo, uvjetno rečeno, već nalazimo u toj situaciji. Ja mislim, dakle, da riječ mišljenje koje imamo na hrvatskom u sebi ima ono što nadilazi i grčko razumijevanje i njemačko. I Heidegger se naravno ne slučajno trudio da pronađe što više mogućnosti iz samog jezika, zato što kad kažete pojam, dakle, tehnosfera danas, onda morate razračunati o čemu zapravo mi ovdje govorimo. Govorimo li o grčkom razumijevanju, dakle, tehnologije, govorimo li o novovjekovnom, ili je to nešto što zahtjeva potpuno novi način mišljenja. Vrlo jednostavno. Intuitivno mišljenje. Već imate kod najznačajnijih misleca novog vijeka, koji je po meni ključ za razumijevanje genealogije tehnosfere. To nije Kant, to nije Descartes, to nije Spinoza, to je Leibniz. Zato što kod Leibniza u njegovoj monadologijskoj metafizici imamo dva puta. I ta dva puta su zapravo ključna za razumijevanje stvari o kojoj je riječ. Jedan je pojam, dakle, koji je otuda vezan, to je racionalno mišljenje, ovo kalkulativno, prirodno-tehničko mišljenje matematike i fizike kraljevskih znanosti novoga vijeka. Na kraju krajeva, bez njih ne možete razumjeti ni ono što je kod Descartes jedna vrsta metode, a posebnice ne kod Kanta, njegovu arhitektoniku kritike čistog uma. Dakle, po uzoru na modele matematike i fizike u novom vijeku, filozofija je gradila novi put mišljenja. Mi imamo ovu situaciju. Dakle, umjesto što se stalno pretpostavlja da mora postati dualizam, s jedne strane između uma koji računa, dakle u tradicionalnom smislu riječi, koji sve svodi na matematičke operacije, i ono što mu je suprotno, a ono što mu suprotno je fantazijsko, poetičko mišljenje, koje se pojavljuje naravno u umjetnosti, i u tu umjetnost ima navodno neku vrstu prednosti. Sjetimo se Kantove kritike, dakle, rasudne snage ili moći suđenja, s obzirom da od tuda možemo vidjeti taj element i tu dimenziju mišljenja koja nam je jako važna. Međutim, kod Leibniza je riječ o sljedećem. Što se suprotstavlja racionalitetu? I to racionalitetu koja je zapravo zatvorena struktura, koja ide prema tome da dokida jezik i da svodi jezik na simbole i to kakove. Naravno, na broj i sliku. A kad imamo broj i sliku, onda jezik nužno više ne može imati primat. Onda se gubi sve ono što je u jeziku na stanoviti način nesvodivo. Što je prema Leibnizu suprotnost? To je naravno intuicija. I na jednom mjestu, u briljantnoj interpretaciji Heideggera, negdje 20. godina, dakle, briljantnoj interpretaciji Heidegger posebno to analizira, i zadnji, pazite još jednu zanimljivu stvar. Druga briljantna interpretacija Leibniza je Deleuzeva. Isto čini i Deleuze. Vidi da je problem u intuiciji. Nije problem u racionalitetu, nego je problem u intuiciji. Ako se intuicija na neki način želi očuvati u tradicionalnom modelu mišljenja, onda je to pokušaj očuvanja jedne vrste autonomije. U labirintu ovog tehničkog svijeta zapravo nama ne preostaje u bitnom smislu filozofima i umjetnicima ništa drugo nego očuvati taj teritorij koji brani humanistiku, ali postavimo pitanje, je li to zapravo uopće moguće i ima li to ikakvog smisla? Ako znamo da je možda rješenje ono treće, a to treće jest put spram nečega što nadilazi i racionalitet i intuiciju. A ono što nadilazi racionalitet i intuiciju jest tehnosfera koja više ne počiva na logici jezika, koja više ne počiva, dakle, na onom što se inače u dakle, teoriji novih medija zove pragmatika znanja. Kad imate pragmatiku znanja, nije važno kakva je informacija, je li ona semantički dobro oblikovana, je li ona sintaktički dobro oblikovana. Pa sjetite se kako pišemo mailove i SMS-ove. Stala nam je do poruke, čiste pragmatičke poruke. Ovo što je ključ za razumijevanje tehnosfere, i zato ja nisam bio nikad sretan
što moram koristiti izraze mašina i stroj. Dakle, ovo po mom sudu što mi sad imamo nije stroj i nije mašina. Mašina je, dakle, tehnologija, stroj je tehnika, nego je to nešto što nadilazi uopće mogućnost koju mi imamo u jeziku. Zašto? Zato što proizlazi iz uma, ali ne uma koji je vezan uz logiku, nego je vezan uz umjetnu inteligenciju. Jezik kojim se mi služimo i moramo se služiti u tehnosferi je jezik koji je bitno neljudski. To nije više ljudski jezik. Znate ko je to dobro znao? Sad ću vam otkriti jednu ipak tajnu za čitatelje. Što se dogodilo sa mojom prvom knjigom Tehnosfera? Mislim da će to biti ključ ovog odgovora na pitanje o intuiciji. Svaka knjiga otpočinje s citatom. I ova je počela s citatom, ne slučajno, jednog pjesnika kojeg ja smatram apsolutno najznačajnijim, misaonim, refleksivnim, kao god hoćete, značite vrlo brzo ko je to. Međutim, ne znam iz kojih razloga, citat je nestao. Pa je taj citat zapravo na neki način skriven, a ja ću vam ga otkriti. Dakle, u futurističkoj fazi svojeg pjesništva, Fernando Pessoa na jednom mjestu pjeva ovako: želim biti stroj. Kada je riječ o želji jednog od najvećih pjesnika uopće, onda to ne znači ništa drugo nego li transcendiranje granice onoga ljudskog. Mi sa tehnosferom idemo u mozak. I taj mozak više nije um. To nije, dakle, transcendentalni um, to nije spekulativni um. Taj mozak, kojeg samo uvjetno, dakle, zovemo još mozgom, je nešto što nema središte, što je mreža, što je zapravo potpuno decentralizirano, što je jedna vrsta onoga što bih ja, kad bih uzimao neki, da tako kažemo, neku metaforu koja mi se u povijesti filozofije čini naprosto briljantnom, onda bi to bila od Nietzschea iz Radosne znanosti, gdje Nietzsche na jednom mjestu govori o otvorenom moru. Metafora pučine i otvorenog mora jest ono što uistinu omogućuje, dakle, tehnosfera, kada ju se ne shvati niti humanistički kao prijetna čovjeku, ali kada ju se ne shvati niti redukcionistički i pozitivistički kao nešto što će nas valjda osloboditi. Neće nas osloboditi ništa. Oslobodit će nas samo naše mišljenje koje valja u tom smislu bitno očuvati od svih tragova onoga što je velika opasnost. A ta opasnost je, s obzirom na ideju da je sama slika bit stvari u tehnosferi, a ne jezik, da nam zapravo ono što nam se može dogoditi, već je naslutio Helderlin, da zapravo izgubimo jezik i postanemo puki znakovi bez značenja. Evo, ja ću sad predati riječ i Milijani da i ona postavi neka svoja pitanja, jer puno je toga stvarno, pa evo, Milijana, izvoli. Hvala Boris, hvala profesore. Ja bih sad postavila 100 pitanja. Ja ću se točiti barem na jedno, dva. Kad ste spomenuli već ovaj proces sintetiziranja, možemo reći podataka koje dobivamo osjetilima, sjetila sam se toga da možemo li možda tehnosferu onda promatrati kao jedno u nizu povijesnih sučelja za prikaz stvarnosti. Znači, koliko bi tehnologija u tom smislu bila ona koja nam omogućuje percepciju stvarnosti. Dakle, to je povezano s ovim Heideggerovim razotkrivanjem tehničkog razumijevanja bitka svijeta. Vi govorite o kreiranju posthumanog stanja tehnoznanstvene konstrukcije bitka i vremena. Baudrillard govori o hiperrealnosti, kreaciji simboličke slike svijeta. Jer na neki način sad ste spomenuli i ovu otvorenost i da je tehnosfera nešto puno šire, pa sam se prisjetila i kognitivnog psihologa Donalda Hoffmana koji priča o tome da je stvarnost zapravo jedna društvena mreža svjesnih agenata. Znači, koliko bi u tom smislu tehnosfera mogla biti to jedno povijesno sučelje za prikaz stvarnosti, ona koja nam razotkriva stvarnost i koja bi onda bila uloga jezika u tome kao onoga koji bi možda čak bio i pogrešan jezik za opis stvarnosti, bilo da govorimo o percepciji jabuke ili percepciji prostora vremena. Dakle, pitanje koje ste postavili je ono koje uvjetno rečeno spada u epistemologijsko područje. Epistemologijsko područje koje ja posebice, kao što dobro znate, analiziram u drugom svesku tehnosfere, gdje se bavim naravno uz različite
teorijske analize koje su čak neke vezane uz fiziku, kibernetiku, ali istodobno kroz neke jako važne filozofe koji su otvorili taj horizont. Jedan je među njima je Heidegger, drugi je Simondon, manje poznat francuski mislac, ali bez njega Deleuze ne bi došao do nekih svojih bitnih pojmova, s obzirom da je Simondon zapravo faktički stvorio jedan novi pojam informacije. I ono što od tuda proizlazi je nešto zapravo fascinantno i istodobno čudovišno. Vi govorite o stvarnosti i o percepciji i istodobno o spoznaji te stvarnosti. Dakle, mi imamo neku vrstu naslijeđenog aparata. To je metafizički naslijeđeni aparat koji nam je duboko ušao u jezik. I vi to ne možete pročistiti. Sve ono što su činili neki veliki mislioci u 20. stoljeću je na neki način bilo izuzetno važno. Međutim, cijeli problem se sastoji u tome da je naš jezik u bitnom smislu arhajski, arhaični jezik. Ono što nas još uvijek veže u istinu sa starim svijetom, to je jezik. To ću pokušati na kraju današnjih dakle, razgovora izložiti s obzirom na ono čime se sad bavim. Međutim, ovo što vi kažete izuzetno je važno zbog sljedećeg. Dakle, ako imamo tehniku, onda je i tehnika već bila jedan moment koji je, kao što je Heidegger pokazao, razotkrivao stvarnost ili zbilju, taj hrvatski izraz zbilja je izvrstan. Dakle, razotkrivao je na taj način što je omogućavao da se iz onog što jest zapravo fizička kao takav otvori i dimenzija koja nije zapravo bila realitet, koja je bila mogućnost, potencijalnost. Međutim, sa tehnosferom mi imamo nešto potpuno drugo. A to je, po mom sudu, ipak odličan pojam Deleuzea, to je virtualna aktualizacija. Kad imamo virtualnu aktualizaciju, to nije puka simulacija. Sjetite se vi da ste imali već 70. godina simulatore. Ja se sjećam kada sam to vidio u nekoj televizijskoj emisiji kako piloti, dakle, na simulatorima uče jeli, kako će letjeti u stvarnosti. To je bio taj neki vrsti početak. Međutim, mi nismo još imali ključan moment koji bi spojio virtualitet i aktualizaciju, a to je trenutak nastajanja interneta. Dakle, onog trenutka kad imamo internet koji nije ništa drugo nego li, dakle, veza između neposrednosti i posredovanja u metafizičkom smislu riječi, jer zahvaljujući internetu zapravo mi smo u mreži. Nema interneta, nema mreže, nema slike. Mi se napravo vraćamo u analogni svijet ili metaforički u špilje. Istog trenutka. Dakle, ta krhkost svijeta u tehnosfere je nešto nevjerojatno još uvijek. A ona je, dakle, tu evidentna. Ja se slažem s vama, međutim, pitanje je kakva je vrsta te spoznaje. Ona je, po mom sudu, pragmatična. Ona je istodobno znanstveno-tehnički fascinantna. Ja zapravo koristim jedan drugi izraz koji je, po mom sudu, primjeren, znanstveno-tehnički i pojam nije više primjeren. To je od 60. godina izraz tehno-znanstveno konstruiranje. Sjetite se da vi danas već imate u laboratorijima cijeli niz znanstvenika iz različitih područja koji sintetiziraju, kao što ste rekli, različite spojeve. Dakle, imate biokibernetiku i samo zahvaljujući ovoj tehnosferi mi imamo mogućnost da se dođe do nečega što je zapravo bila čista fantazija, čista fikcija. U tom smislu tehno-znanstvena istraživanja nam dokazuju da nemate više razliku između tehnologije i znanosti kakva je postojala do ovog trenutka u kojem mi živimo. Što više, ja sam, evo to ću isto naglasiti, ja sam napisao međuvremeno jednu knjigu koja se bavi upravo tim problemom odnosa filozofije i tehnoznanosti, baveći se, normalno morao sam se baviti kozmologijom i astrofizikom, gdje sam naravno čitao mnoštvo tekstova koji pokazuju kako nije riječ o simulaciji nečega, u smislu, dakle, nečega što nije realitet, nego upravo suprotno. Realitet je u stalnom konstruiranju i u tom smislu spoznaja koju mi sada dobivamo zahvaljujući tehnosferi je potpuno drugačija nego li što smo to imali primjerice u doba prije 60. godina, prije nastanka kompjutera. Iz jednostavnog razloga što tada nije bila moguća realizacija onoga što je autopoetički sustav. To je, dakle, onaj koji sam sebe pokreće, koji sam sebe kontrolira i koji sam komunicira sa sobom. Drugim riječima, mi se nalazimo u situaciji
koja je s jedne strane otvarajuća, jer upravo ti kognitivni psiholozi, reći će vam kao i mnogi naravno znanstvenici, čega se to, Bože moj, bojimo? Pa zar nećemo riješiti neke temeljne bolesti? Temeljne bolesti koje su opterećivale cijelu povijest civilizacije. Transhumanisti vrlo, dakle, znanstveno analiziraju što će doći vrlo skoro. Doći će cijeli niz lijekova koji će pomoći vjerojatno za liječenje nekih gotovo do sad smrtonosnih bolesti. Sjetimo se da je pred 15-20 godina to izgledalo kao puka utopija. Nije više riječ o utopiji. Što znači da naša spoznaja i znanje koje mi sad imamo zahvaljujući tehnosferi nije više, dakle, puka ilustracija. Tehnologija nije puka ilustracija, nego je riječ o autonomnom, dakle, interaktivnom odnosu između ljudskog uma i umjetne inteligencije. To znači da će se morati mijenjati pojmovi. Mogu li vam samo reći vrlo jednostavno? Evo sad bi trebao ići taj jedan moj tekst iz tehnosfere na engleskom jeziku i jako se mučimo, dakle, i sa prijevodom i svim ostalim, iz jednostavnog razloga što engleski izrazi su apsolutno dominantni i jedino ispravni ovdje. Koristite li francuski, njemački, talijanski, Bože sačuvaj hrvatski, vidjet ćete da ništa ne možete uloviti kada je riječ o pragmatici znanja. Čak i Njemci, dakle, metafizički, spekulativni Njemci, vrlo jednostavno koriste izraz iconic term. Dakle, nemamo više tu famoznu i grandioznu zgradu koja nam je omogućila jednu vrstu veličajne metafizike i tako dalje. Mi se sad nalazimo u rješavanju problema. U onome što moj dragi prijatelj i kolega koji je inače imao predavanje u Osijeku pred godinu dana, to je Dieter Mersch, po mom sudu jedan od vrhunskih filozofa i estetičara današnjice, je divno zapravo poentirao i rekao je: ono što mi danas pokušavamo rješavati, to nije pitanje ontologije što jest nešto. Dakle, latinski quiditas. Nego je to pitanje kako nešto nastaje. Dakle, quoditas. I kad imate upravo to kako nešto nastaje, onda je apsolutna promjena, dakle, spoznaje koju mi imamo. I u tom smislu, dakle, filozofija će se morati suočiti sa mnogo intenzivnijom ponovnom raspravom o granicama našeg mišljenja kada je riječ o onome što zovemo stvarnost. Evo, hvala puno. I ne znam, imam li još, pitat ću našeg... Ako može nekako kraće sad pitanje, evo, moramo Žarko malo ostati... Možda da još koliko je, dovedat ću se na Borisovo pitanje i na vaš odgovor o umjetnoj intuiciji, odnosno umjetnom intuitivnom mišljenju. Koliko je onda izgledna umjetna svijest, koja bi recimo mogla biti ključni problem u kontekstu učitavanja uma, razvoja jako umjetne inteligencije, gdje bi ona zaista bila jedan specifikum odvojen od ostalih fenomena uma, koja bi zaista onda prikazala kako je to biti subjektom, what it's like to be a... A, evo, ja ću samo reći, izvrsno pitanje, ja ću ono reći, prvo čitao sam i tako završava prvi svezak moje tehnosfere, najviše sam čitao Minskoga o tome, dakle, i njega smatram u tom smislu, kako bih rekao, reprezentativnog autora, jer je i robotičar i, dakle, onaj koji nam je otvorio cijeli niz, da tako kažemo, uvida u ovo o čemu mi sad ovdje govorimo. Međutim, sa stajališta filozofijskog, vaše pitanje je izvrsno zbog toga što se sad postavlja pitanje hoće li to buduće mišljenje, koje više nije buduće, ono je tu zapravo, pa moramo zapravo na neki način biti jako oprezni kad koristimo, dakle, to što je to buduće mišljenje. Ja koristim izraz nadolazeće mišljenje, više ovako, pokušaj koji ide preko deride zapravo, gotovo jedna vrsta mesijanskog, kvazi teologijskog, gdje želim neku tajnu, neku neizvjesnost. Ja uistinu mislim da to nenadano, kao što je govorio Heraklit, je još uvijek prisutno unatoč nevjerojatnom racionalitetu koja se pojavlja u tehnosferi. Dakle, ovako, ja mislim da je riječ o hiperplastičnosti ovog cijelog sklopa tehnosfere. Nije riječ o homogenosti, nije riječ o pukoj heterogenosti, nego o hiperplastičnosti kao primjerice našeg mozga. Što znači da je moguće neka vrsta suživota između, uzmimo mene kao Žarka Pajića, koji sad s vama razgovara, i mogućeg nekoga,
ja to neću sebi sigurno učiniti, neću se učitati kao stari konzervativac filozofijski u kompjuter, to budite sigurni, jer i onako studentima nikad ne dajem sliku. Oni moraju slušati samo mene i moj glas. Slike nemaju. Ja im predajem, dakle, u tehnosferi, ali sliku im ne dam. To je neka vrsta zapravo ovako mog platonističkog dogmatizma kojeg još uvijek imam. Slažem se, jer je problem kako i na koji način će funkcionirati naša ruka. Ja moram, kao što vidite, dosta gestikulirati. Ne mogu sebe zamisliti da budem onaj koji mislim. Što znači da u meni i u mojem mišljenju jest ono ljudsko. A ukoliko bude ono, što znači da imamo učitavanje nečeg što je neljudsko, što dakle pripada umjetnoj inteligenciji, morat će se dogoditi i naravno da glas ima drugu konotaciju. Morat će se dogoditi da moje tijelo, još uvijek ljudsko tijelo, dakle, nije ono koje, kao što vidite sad, jest takovo kako jest, koje bi ja možda mogao kontrolirati, ali neću. Evo, toliko. Evo, dakle, to su bila Milijanina pitanja, a sad evo, prelazim na Davorina. Davorin, izvoli. Pa evo jedno ovako pitanje oko viška informacija i manjka značenja. Koliki je danas zapravo to problem kada govorimo općenito o tehnosferi, a i budući da su mediji danas dominantni i proizvode taj nekakav višak informacija, a zapravo se imamo manje tog nekakvog značenja, da mi sami možemo kroz tu šumu informacija stvoriti nekako, ajmo reći, racionalno značenje, gdje taj zapravo, gdje nam se zapravo sve čini iracionalno, ali opet sve u tehnosferi racionalno, a opet stvara se nekakav višak značenja. Pa jel imaš tu nekakav neki komentar, jel dosta si ti pisao, baš mislim, u knjizi Treća zemlja da si o tome, da si o tome govorio. Pa evo, može nekakav komentar na... Pa evo, glavni problem uopće, po mom sudu, ne samo suvremene umjetnosti danas, nego suvremene znanosti, života kojeg živimo u tehnosferi je tako jednostavan. On se svodi na to što će biti s našim mišljenjem i što će biti s našom egzistencijom. Dakle, jesu li to već zastarili pojmovi? Ako jesu, onda smo na putu kraja čovjeka, ali nemojte to shvatiti u nekom pseudo-metafizičkom smislu. O kraju čovjeka nikad nitko ozbiljan nije pisao sa nekog pesimističkog stajališta. Radi se o tome da čovjek u metafizičkom smislu riječi, kao biće koje je određeno, naravno, tradicionalno kao animal racional ili zon lovo nehon kod Aristotela i tako dalje, gubi svoje primarne funkcije koje su mu bile, gotovo bi se rekla, zadane. Dobiva druge, ali ne više kao subjekt. Mi nismo subjekti. Mi smo, dakle, dio sustava. I taj sustav funkcionira samo ukoliko su posloženi, da tako kažemo, mehanizmi funkcioniranja između sustava okoline. Dakle, glavni problem je s jedne strane vezan uz sjećanje, s obzirom da bez sjećanja nemamo povijesti, bez sjećanja na ono što se dogodilo nemamo humanistike, humanističkih znanosti, nemamo egzistencije koja je smislena. Međutim, drugi problem koji od tuda proizlazi je naravno korelativan, zato što ja razlikujem sjećanje i pamćenje. Sjećanje je, dakle, nesvjesni čin kojeg ne možeš kontrolirati, ali pamćenje je dispozitiv moći. Pamćenje je ono što bismo na stanoviti način mogli, ajde da tako kažemo, već naći kod Freuda, dakle, to je super ego. Kod Benjamina cijeli život se bavio upravo bibliotekama, arhivima. Dakle, to je nešto što je bit tehnosfere danas, ali tehnosfera ne treba kopiju, ne treba strojeve kakvi su bili prije. Ona sama zapravo ima sjećanje, ima pamćenje i ono što je sad najvažnije, ima pohranjivanje informacija. Ja sam u međuvremenu, Davorine, saznao ovih dana nešto što mi je izuzetno važno. Primjer. Pogledajte u kratkom vremenu što se dogodilo sa ljudima i strojevima. Dakle, nema diskete više, meni su ovdje blizu diskete. Neke su mi jako divne diskete bile, tamo sam neke tekstove pisao negdje krajem 90. godina, dok sam pisao za Novi list, ne znam, o Heideggeru, Baudrillardu i tako. Šta da radim s njima?
da ih bacim na smeće. Novi kompjuteri navodno više nemaju niti prostor za CD. Znači, i to je gotovo. Što zapravo imamo? Imamo nevjerojatno ubrzanje. Čega? Onoga što Husserl zove tercijarna retencija. To je dakle pamćenje. I to pamćenje nije ljudsko. Ono nam u svakom slučaju pomaže da se snađemo u svijetu u kojem živimo. Ali ono što sam saznao isto tako je to da dakle na Google, to ja do sad nisam radio, mogu staviti sve svoje dokumente i naravno ukoliko bude mega računalo, primjerice kao HAL 9000 iz filma Kubricka, dakle čemu nam više materijalni svijet kakvog imamo? Moja je teza da u tendenciji prema tome idemo. I ako idemo prema tome, što je sad problem? Koji ti se naravno učinio kao problem koji proizlazi iz onoga što ja zovem kibernetička razlika. Problem je nužno u tome da informacija proizvodi informaciju. I svaka komunikacija u tradicionalnom smislu je uvijek u kaskanju. Svaka komunikacija otuda nije neposredna komunikacija, nego je naravno vezana uz posredovanje. Ono što ja smatram da je ključ u ovom četvorstvu, kako budemo filozofijski precizni, jest treći pojam. A treći pojam jest kontrola. Kada dakle kontrola je vezana uz sjećanje, pamćenje i pohranjivanje, tada se ne radi o društvu i državi, ne radi se o političkoj kontroli. Na kraju krajeva u mojoj knjizi o totalitarizmu mnogi čitatelji zapravo su potpuno fulali, jer ja tamo nisam govorio o nekim pričama tek toliko, koje su onako poznate iz politologije, sociologije, o fašizmu, komunizmu i tako dalje, nego sam govorio o našem vremenu. O trenutku kada dakle biološki sustav u kojem živimo ima kontrolu nad svim informacijama, kada može raspoređivati te informacije i na taj način zapravo dovoditi do privida ljudske slobode. Pitanje o višku i nevišku informacije, pitanje o, s jedne strane, dakle, našem mišljenju, našoj egzistenciji i našoj slobodi. Jer time dolazi do jednog potpuno novog područja. A to novo područje jest, je li moguće otkazati povjerenje proizvodnji viška informacije? Ako jest, je li taj put nužno odbacivanje tehnologije ili je moguće ići i u skladu sa tehnologijom? To je naravno nešto što smatram izuzetno važnim. Naravno, to nećemo riješiti danas, nego to zahtijeva cijeli niz razgovora. Samo ovo što si ti, Žarko, spomenuo, što se tiče politike i tako dalje, jel možemo onda zapravo govoriti da je zapravo sama ta politika, evo kad smo već prešli sa informacija na politiku i na političko odlučivanje, prešla u nekakvu sferu estetskog, to jest nekakvo političko mišljenje, s obzirom da govorimo o kontroli informacija koja su već nekako, ajmo reći, zadana, jel? Okay. Mogu samo dvije rečenice. Prvo da odmah razriješimo za one koji nisu čitali moje knjige. Dakle, mi nismo sad prešli na područje koje je izvan tehnosfere. I tu sam ja prilično osamljen među suvremenim politolozima i tako dalje. Ja smatram, i to sam napisao u knjizi Doba oligarhije od informacijske ekonomije do politike događaja, da je suvremena politika, unatoč tome što se bavim naravno i Hanom Arendt i Karlom Schmidtom, koje smatram najvažnijim misliocima političkog uopće u 20. stoljeću, jest nešto što je po prvi put u povijesti čovječanstva sada zapravo vezano uz mogućnost jednog netotalitarizma. Taj izraz gotovo da nema više smisla u tradicionalnom smislu. Radi se o kontroli, nije slučajno naravno taj esej Gilles Deleuze od 4 stranice. Ja ga inače studentima držim kao predavanje i onda kažem da ne pamtim da sam jedan tekst podcrtao sve moguće rečenice kao što je to Deleuzeov tekst od oba, dakle o postscriptu uz društvo kontrole. Zašto? Zato što pojam kontrole, kao što vidiš vrlo jasno, nije ljudski pojam. Ja sam se tako mučio, jer sam u posthumanom stanju zadržao, ako se sjećaš kad si to čitao, izraz nadzorno društvo. Pa je to mnogo asociralo na Foucault. To je bilo krivo. To je bila moja greška. Da sam ostavio dakle na engleskom ili francusku, sve je bilo jasno. Radi se o kontroli. A kontrola je vezana uz tehnosferu. I kad to imaš, onda imaš model koji se već dogodio u populizmu Donalda Trumpa. I taj model, unatoč činjenice što se čini da nije do kraja još pobjedio,
nažalost, je nešto što ne možeš izbaciti iz horizonta suvremene politike. To je onaj moment kada estetsko nije neko puko estetsko, nego je riječ o nečemu što je ljudsko, suviše ljudsko. To je laž. To je želja da se drugoga pokori ne racionalnim argumentima, nego sjetite se što je retorika. Retorika nikad nije samo jedino govorenje istine. Retorika ima cijeli niz momenata kako se zapravo karizmatski vođa može zapravo približiti, a da ne manipulira više javnošću. Ja osobno mislim da koja manipulacija danas treba izbaciti. Ljudima se ne manipulira. Ljudi to žele. Imaš izraz koji je fascinantan kod Hermana Broka u njegovoj masovnoj psihologiji. Kada se bavio fašizmom, on je to nazvao racionalna katarza. Dakle, fašizam je u tom smislu za Broha bio racionalna katarza. Oni su to htjeli. Dakle, nije nikom ništa nametnuto. I to je trenutak koji mi konačno moramo reći, pazi, pred ovim dakle, momentom kada sam ušao u transparentnost slike, ja to želim, ja želim tu biti, ja to želim. Prema tome, ne može se govoriti o manipulaciji, ne, nismo znali. U tom smislu, zato sam i postavio pitanje što možemo učiniti sa informacijom koja nužno mora ići do krajnjih granica nečega što se ljudski ne može mjeriti. I zato politika jest zapravo moment koji ima dvostruku dimenziju. S jedne strane, ono političko je prostor slobode i odluke, politika je stanje. Dakle, uvijek imaš mogućnost da to stanje mijenjaš, da ideš u neku vrstu zapravo rekonstrukcije, radikalizacije, promjene i tako dalje. Ali, pitanje je li se time u 21. stoljeću bitno mijenja model s kojim tehnosfera savršeno funkcionira u biokibernetičkom, informacijskom i kognitivnom kapitalizmu danas. Evo, hvala Žarko. To su bila naša pitanja, iako ja mislim da bi ih mogli pomnožiti sa dva ili tri ili četiri i tako dalje, ali moramo doista pustiti i drugim sudionicima događanja da postave svoje pitanje. Pa evo, za početak naš kolega Marijan, znači ima pitanje za vas, pa evo, izvoli Marijan. Žarko, mi čuješ? Da, čujem. Ok, meni je ono temeljno pitanje stvari ove naše humanistike i onoga što zovemo jedinim vrijednim uopće življenja, a to je umjetnost i mišljenje. Dakle, oko toga me uvijek uči što znači zapravo to lutanje, čemu to lutanje koje se spominja na početku, ako nema ničeg iza. To je ono jedno od ključnih pitanja globalne oligarhije s kojim zapravo je zaključuješ cijelu knjigu to poglavlje. Dakle, kako mi još uvijek možemo očuvati smislenost? Smislenost kao ono jedini azil, jedini potok na kojem ćemo biti na neki način slobodni, s obzirom na sve ove dekonstelacije koje su oko nas prisutne. Govorio si zapravo puno o Deleuze. Deleuze je taj mislac koji mene poprilično intimira i nisam načisto što bi mi se učinilo otvarajući za ono što ja mislim da podržava nekakve smisao svega ovoga čim se bavim. Međutim, ključna je stvar je zapravo Ne čujem sad. Što se dogodilo? E, može sad govoriti. Ok. Stvaralačka konstrukcija postajanja. Onda, naravno, kako postajanje mene interesira, ono što on i dakle reći što je izanimljeno s bitnika kapitalizam i skizofrenija prezivaju postajanja revolucionarnim. Da li je to postajanje revolucionarnim još uvijek opstojeće ako nema ničeg iza? Odlično. Dakle, Marijan, prvo, ja ne znam, ali mislim da ti sigurno znaš da uskoro ide moja knjiga, ja se barem nadam ako Ministarstvo znanosti otvori taj natječaj, pod nazivom Mišljenje kao događaj kako čitati Deleuze. I zahvaljujući tehnosferi ta knjiga nastaje. Ja sam držao video predavanja posljednju godinu dana, uopće nisam imao plan da ću napisati knjigu Deleuze, ali je došlo gotovo 400 stranica. I u detalje sam se dakle bavio u tim predavanjima Deleuzom i drago mi je da se to postavio
zato što si na neki način povezao nešto što je izuzetno važno. Prvo, oko lutanja. Dakle, ja nisam ovdje slučajno izabrao nešto što se pojavljuje čak i kod Heideggera. Heidegger je, dakle, u svojim predavanjima o Anaksimandru govorio o svjetskoj povijesti, govorio je o teleologiji i eshatologiji bitka i na jednom mjestu je nešto neprevedivo. To je naravno moguće razumjeti samo iz biti njemačkog jezika. Dakle, da se bitak u svjetsko-povijesnoj noći pojavljuje, kad to prevedeš kao bludnja na hrvatski, onda to nije dobro. Ne zbog moralističkih konotacija, nego niti zbog ovih koji se odnose na pojam istine. Nego je zapravo riječ o lutanju. O lutanju, o neizvjesnosti, o neznanju kamo to ide. O sumnji, ne sumnji dekartovskoj, u put kojim smo krenuli. Ali ne zato što bi taj put bio sam po sebi nešto što će nas dovesti u stramputicu i u bezdan. Taj put je trasiran. Mi zapravo slijedimo tragove. I kad kao filozofi bavimo se i Platonom, i Aristotelom, i Heraklitom, i Nietzscheom, mi smo uvijek na nekim tragovima. Naravno, sad me Boris gleda, jer bi odmah spomenuo sigurno Deridu i njegov pojam traga ovdje. Dakle, nužno smo na tragovima kad smo u lutanju. To ne znači da smo izgubili trag. Mi znamo za trag, mišljenja naravno, ali ne znamo kamo će nas to odvesti. Je li, dakle, lutanje nešto što zapravo uopće ne možeš objasniti metafizičkim pojmovljem? Ja mislim da. Ja uistinu mislim da tu valja krenuti od nečega. Pojam smisla ima smisla samo kada je riječ o putu. Kada imaš uzrok, početak ili začetak i kad imaš krajnju svrhu, koju naravno možeš platonistički postaviti na taj način da je ona već ono što proizlazi iz uma koji naravno ima tu božansku dimenziju. Otuda metafizika nužno mora biti, ne može drugačije biti, vezana uz bitak, Bog, svijet, čovjek. Što je učinio Deleuze? Mnogi bi rekli prekrižio je Boga. Uzeo je nešto što je izuzetno važno, a to je da je iz pojma bivanja ili postajanja, dakle werden na njemačkom, devenir na francuskom, okrenuo cijelu priču i zapravo usmjerio je u nešto što je fascinantno, u apsolutnu otvorenost, u beskonačnost, ne slučajno, sjeti se da je jedan od najzagonetnijih njegovih pojmova uopće, a stvorio ih je na strašno nešto. Stvorio ih je valjda 1000, kad se kroz cijelu povijest njegovog mišljenja tu na neki način referiramo, to je pojam beskonačne brzine koji se pojavljuje u što je filozofija. Ako to želiš objasniti fizikalno, naravno da nema smisla. Ako to želiš objasniti iz stoičkog razumijevanja, stvari nema. Nije ni metafora, nije ni alegorija, nije ni nešto, dakle, ali je riječ o figuri mišljenja. I upravo je to ono što ja mislim da je problem sa tehnosferom. Tehnosfera je s onu stranu smisla i s onu stranu putovanja koje nas na stanoviti način drži u tom smislu. Riječ koja je, kao što dobro znaš, profana, koja je odredila uistinu i semiotiku, a i francuski poststrukturalizam, je riječ značenje. Tamo se ne govori o smislu. Govori se stalno o značenju, značenje ovog, značenje onog. Značenje je uvijek kontekstualno. Ova stvar ima samo smisla, odnosno značenje, kad je tu, kad nije tu, nema. Sjeti se kako se u suvremenoj umjetnosti govori o repolitizaciji nečega. Dakle, kad makneš figuru nepočudnog, ne znam, diktatora sa trga, čemu je cijeli problem? Problem je u čemu? U postavljanju i u čemu još? U čitanju onoga što ima neku vrstu značenja samo zato što imaš označitelja. I taj označitelj je privremen i tako dalje. U slučaju Deleuze cijeli problem se svodi, sjeti se da smo imali dosta duge razgovore. Ja ću se ovdje spomenuti našeg, dakle, nezaboravnog prijatelja, nažalost pokojnog, Gorana Starčevića, kada smo govorili o Heideggeru i Deleuzeu još prije 10 godina, u naravno mnogim prigodama i vrlo precizno, da je kod Deleuzea problem u ovome. Stvaralačka konstrukcija svjetova u načelu nema kraja. To je jedna simfonija apsolutnog stvaranja.
ali ne stvaranja u smislu dualističke razlike stvaralaštva i postvarenja, koja je uvijek zapravo loše marksiste mučila. To je Sutić riješio već 64. godine u svojem fenomenalnom tekstu Stvaralaštvo i postvarenje, gdje je rekao taj dualizam bacite već jednom, on nema smisla. Dakle, u čemu je problem? Problem je u tome što posljednje poglavlje spisa Što je filozofija Deleuze i Gattarija na jednom mjestu otpočinje sa rečenicom koju će svi zauvijek zapamtiti. Druga neće, ali to će zapamtiti. To je jedna rečenica koja glasi ovako. Potrebno nam je malo reda da nas zaštiti od kaosa. Ono što proizlazi iz stvaralačkog postajanja, ovog lutanja svjetova, jest kaos. Ali ne kaos u izvornom grčkom smislu, nego kaos koji je svojevrsni red u kojem mi živimo. Kao što vidiš, u suvremenom digitalnom kapitalizmu, dakle u informacijskom kapitalizmu, ono što imamo u doba oligarhije je upravo to. Kaos je poredak koji neprestano i savršeno funkcionira. I u tom smislu, ukoliko ne možemo odgovoriti više na pitanje gdje je granica između smisla i ljudske egzistencije, onda nam se naravno mora pojaviti ovo što si ti odlično poentirao, što treba braniti. Možemo li dalje braniti svoju oazu slobode ovako kako je jest? Ja mislim, s jedne strane da, ali bez intenzivnog dijaloga sa onima koji o tehnosferi pragmatički sve znaju, a to su informatičari, to su kognitivni psiholozi, to su stručnjaci za neurokognitivne znanosti, to su istodobno naravno i fizičari, mi ne možemo imati ono što je bit cijele priče. Ne možemo biti u suvremenosti. Evo, hvala Žarko na još jednom odgovoru. A sad ćemo prepustiti i riječ Bošku. Dakle, Boško, izvoli tvoje pitanje. Dragi Žarko, ja moram doista još jednom zahvaliti što se ovdje s nama danas i što imamo prilike učuti živu filozofsku riječ. Naime, ovdje ima velik broj mojih studenata sadašnjih kojima predajem ontologiju i studenata budućih kojima ću sljedeće godine predavati ontologiju. Tako da bih ja postavio jedno, tako reći, školsko, tradicionalno, ontološko pitanje. Može li se, Žarko, reći da negdje sam začetak ovoga svega o čemu se ti danas govorio možemo pronaći u Platonovom pojmu horizmos, razdvajanja, da bi uopće metafizika bila moguća, potreban je taj horizmos kao razdvajanje onoga istinskog svijeta ideja i svijeta pojava ili novjekovnim filozofskom terminologijom rečeno slika tih ideja. Naime, to mene dosta podsjeća na već to metafizičko razdvajanje između zbiljnosti, aktualitas i stvarnosti, realnosti, realiteta koje je već naznačeno tamo u ontologiji Dunsa Škota. Pa možemo onda, uzevši sve to u obzir, u kontekstu kompletne te terminologije, tradicionalne ontologije, reći da je ova današnja virtualna, digitalna stvarnost zapravo, recimo to tako, nastavak metafizike tehničko-tehnologijskim sredstvima. To je jako dobro što si postavio kao pitanje iz sljedećeg razloga. Naime, ja sam već niz godina, kad sam dakle napisao Tehnosferu, to je bilo već negdje 2016. godine, počeo sa različitim knjigama koje su trebale barem meni biti odmak od onoga što sam napravio. Bijeg, svojvrsni bijeg. Pa sam napisao jednu knjigu koja se bavi pisanjem, koja je formalno nešto što je posvećeno dakle književnosti, a ne u tradicionalnom smislu riječi. Pred par dana izašla je knjiga koja mi je jako, jako važna, to je knjiga Nihilizam i suvremenost na Nietzscheovu tragu, gdje se bavim upravo bitnim stvarima koje su vezane naravno ne uz tehnosferu, nego se bavim uz ontologijska pitanja koje je Nietzsche naravno na svoj način imao u vidu kada je već u rođenju tragedije, dakle u svom ranom spisu, radikalno postavio kroz figure, metafizičke figure dva boga, dakle svijet osjetilnosti,
svijet onoga što je vezano uz formalno rečeno stvarnost koja u sebi ima taj višak tjelesnosti, taj višak zapravo nečega što je vezano uz Boga Dionisa. S druge strane, dakle, razbor, um, sve ono što je vezano uz Boga Apolona. Naravno da je samo po sebi jasno da oni koji bi Nietzscheu htjeli prigovoriti na nekoj vrsti poetizacije, mitopoetizacije, ne vide da je posrijedi nešto što je vrlo jasno bilo evidentirano i kod Heideggera, i kod Karla Levita, i kod Eugena Finka, i kod naravno najboljih interpreta Nietzschea, kao što je to u francuskoj, dakle, literaturi, uz Pjera Koslovskog, naravno, Gilles Deleuze. Zašto to kažem? Zbog ovoga. Stoga što ukoliko pođemo od pretpostavke da je taj tehne koji nam ostaje u tehnosferi nešto što se samo tijekom povijesti, dakle, razvija, dobiva drugu dimenziju, da je riječ o svojevrsnoj metamorfozi, onda se nalazimo u iskustvu koje će nam reći da je ono isto početak svake moguće razlike. Ako je ono isto početak svake moguće razlike, koje se pojavljuju već kod Platona, onda imamo u vidu nešto što nužno pretpostavlja da će ontologija biti, dakle, uz male preinake, važna, koja će funkcionirati i u ovom slučaju o kojem sam ja govorio. Ako, naravno, pogledamo da su ova četiri pojma koje sam govorio, informacija, feedback, odnosno povratna sprega, kontrola i komunikacija, ništa drugo nego li, dakle, kibernetički pojmovi za četiri Aristotelova uzroka. A to je causa formalis, causa materialis, causa efficiens i causa finalis. Međutim, kada bi to bilo tako, onda bi otpala sva mogućnost da tehnosfera ide prema ovoj autopoetičnoj djelovanju. Dakle, horizmos, granica, više nije ona granica koja postoji u svijetu koju određuju grčki filozofi, predsokratici i Platon i Aristotel. Kada bi ta razlika i dalje postala kao takova, mislim da bismo se našli u situaciji da bismo mogli komotno govoriti da je zapravo uvijek riječ samo jedino o prijepisu metafizičkih kategorija u ovo što danas imamo. I mnogi filozofi, ozbiljni filozofi danas, kao što si ti sad postavio to pitanje, inzistiraju na tome i zapravo kritički govore o bilo kakvoj ontologiji postajanja kod Deleuzea, da je to sve samo zapravo neki nastavak Nietzschea drugim sredstvima itd. Međutim, a što, postavljeno pitanje, ukoliko razlika određuje mogućnost onoga istoga? Što ukoliko, već kod Platona imamo doduše skriveno na jednom mjestu, čak i Heidegger u tom govori, sjetit ćeš se u Sofistu na jednom mjestu gdje on kaže da logos u izvornom smislu Grci predučavaju kao sliku. Ne bilo kakvu sliku, ne mimesis, nego kao ono što će Deleuze nazvati slikom mišljenja. Što znači da dualizam jezika i slike treba napustiti. I ono što je zapravo već realizirano, to je da je ova tehnologija koju ja nazivam tehnosferom, a sad ću na kraju konačno i reći u čemu je problem sa tim izrazom. Dakle, problem s tim izrazom je upravo ovo o čemu si ti sad rekao. Bitak, bivanje kod Tansa Škota, ono što je preuzeo Deleuze, očigledno je preuzeo zbog pojma imanencije, što mu je bilo nužno. Ali ti dobro znaš da je Heideggerov rani spis bio vezan uz Tansa Škota. Dakle, i jedan i drugi su se morali razračunati sa ovim nastavkom grčke ontologije, uvjetno rečeno u srednjovjekovnom skolastičkom smislu, i to ne slučajno zbog toga što im je bilo potrebno, naravno više mnogo je to bilo potrebno Deleuzeu, da izvede koje su mogućnosti imanencije, nego li što je to bilo Heideggeru. Heidegger naravno ne govori na takav način. Zašto to posebno apostrofiram? Zato što ontologija nužno mora pretpostaviti jedinstvo vremena i prostora. To je, dakle, logika Aristotelove poetike. Nemaš drame koja to nema. Međutim, pitanje je, a što ako mi to više nema? Jer mi sada, što činimo? Mi prenosimo slikovno, dakle, nešto što nije tu. To nije, dakle, tu. Gdje je to što se sad događa? Dakle, mi nismo više u prostoru.
Mi nismo više ovdje i sada, nego smo u takozvanom realnom vremenu. Možemo biti svugdje. Što to znači svugdje? Svugdje i nigdje. Točno kao sjajna odredba Boga kod srednjovjekovnog, dakle, mistika, koji kaže na jednom mjestu, Angelus Silesius, koji kaže, Bog je bezglasno ništa, ima ga posvuda i nigdje. To je tehnosfera. Kada bih trebao dati nešto što bi se spojilo sa, dakle, ovim mističnim iskustvom, onda je to posvuda i nigdje. Zato što se nalazimo ne u nečemu, nego se radi o konstrukciji stvarnosti gdje jedinstva i prostora više nema i gdje je vrijeme, ne ono što je bilo vezano uz bilost od Heideggera, uz prisutnost, ne sadašnjost, nego prisutnost, i ono što je najteže zapravo prevesti, to nije budućnost, to je ono što je Sutliću, kako čitati Heideggera, pokušao pronaći u starocrkveno-slavenskom, pa je to bilo različitih izraza, predbježnost, ono što dolazi, ono nadolazeće, ono vrijeme koje u sebi ima moment zapravo izvornosti i gdje nam je Platon suvremeniji, primjerice, od Vinera. Ja se nalazim u situaciji da, naravno, mislim da je u određenom trenutku nužno učiniti korak natrag. Učiniti tako da se vratimo izvorima. Jer nam bez izvora sve ovo što jest otimaju oni koji su zato osposobljeni. Otimaju nam prirodno-tehnički znanstvenici, otimaju nam informatičari, stručnjaci za informaciju. Mi nismo oni koji bi trebali tu staviti svoje šape. Mi smo oni koji bi trebali propitati mjesta koja se ovdje pojavljuju kao zagonetka, dragi moj Boško, i najznačajnijim suvremenim fizičarima i kozmolozima. Ja imam jednu vrlo zanimljivu primjedbu za Stephena Hawkinga i Rogera Penrose-a. Moram priznati da mi je Roger Penrose nevjerojatno blizu. Čitao sam ga zadnju godinu dana i ono što me zapravo fasciniralo u tim razgovorima sa vrhunskim astrofizičarima je to da oni bez pomuke napadnu filozofe na pasija kola, prezirno, kada je riječ o primjerice Stephenu Hawkingu, a počne govoriti filozofskim kategorijama i preuzima zapravo metafizički govor filozofije. Sjetite se Hawkinga i njegove zadnje teorije o crnim rupama. Tamo govori o horizontu događaja, tamo govori o informaciji i tamo govori o metafori knjižnice i spaljenih svitaka. Ti hoće reći da je informacija zapravo besmrtna, dok Roger Penrose naravno smatra da je fizikalno po njegovom sudu nemoguće zapravo postojanje u bitnom smislu Boga, ali ostavlja problem čega? Svrhe. Dakle, pa bismo mi mogli reći otkud ti pravo? Otkud ti pravo da uzimaš riječ svrha, s kojim pravom ulaziš u područje filozofije? Naravno da je to što ja sad kažem samo jedna zgoda koja nije bit stvari. Naravno da je pravo svakoga zato što proizlazi iz ljudskog mišljenja. Ljudsko mišljenje nije uokvireno nikakvim, dakle, ni znanstvenim, niti disciplinarnim granicama, nikakvom čašću, nego je mišljenje mišljenje ili nije mišljenje. I u tom smislu, ovo što si ti postavio je ključno zbog čega? Zato što nam vraća u obzor drugačije promišljanje tradicije. Samo se bojim da će nova generacija tu tradiciju imati na taj način što će neki Hall 9000 ili neki Data iz zvjezdanih staza dati sve moguće informacije koje možeš danas imati na Stanford enciklopediji o filozofiji online, pa ćeš odmah imati što je ontologija kod Aristotela i tako dalje u kratkim crtama. Hvala ti puno. Evo, toga bi potpisao što si rekao. Evo, sad moramo dati priliku, znači, su drugim sudionicima, neko iz publike, da li želi postaviti pitanje. Evo, Žarko, ja ću pročitati pitanje, jel? Stoji u četu, znači, od profesorice Tanje Gradečak. Može li se reći da nove populističke i trumpističke politike osvajaju ljude, a ne manipuliraju njima, upravo na načelu redukcije informacije? Možemo to nazvati i laž, lažna vijest, ali i pojednostavljivanje, bijeg od informacije. Evo, kratko, mogu kratko.
Možete. Evo, dakle, to je bila moja tema u knjizi koja se nadam da će izaći sljedeće godine, gdje se bavim različitim aspektima filozofije, politike i suvremenih političkih fenomena, i napisao sam jednu veliku studiju za Europski glasnik o populizmu kad smo radili jedan veliki temat. Naravno, ja sam uzeo Trumpa samo iz jednostavnog razloga. Trump je paradigma. Paradigma, dakle, populističke politike 21. stoljeća. Kad je nešto paradigma, onda ga svi slijede. Dakle, mi smo imali sličnih, doduše, sličnih slučajeva, ali nikad niste imali mogućnost da imate s jedne strane ujedinjenje ovog erosa politike koje nitko Trumpu ne može oduzeti. Dakle, eros politike je u tom smislu da se borite, dakle, polemički on ulazi u sukobe sa svima. Naravno, da se slažem s vama da vi ne možete, dakle, vrlo, da kažemo, hladne glave to promatrati. Kada istodobno imate fake news koji postaje neka vrsta same logike stvari koja se ovdje događa. Međutim, onaj problem koji ja mislim da je možda najbolje osvjetlio, dakle, Carl Schmitt u svojoj definiciji političkog, politika je ono što je polemologijsko. To je neprijateljstvo, to je jedna vrsta stalnog sukoba. I taj sukob, normalno pogledajte, svakodnevno vi imate nešto što se zove proizvodnja političkih događaja, koji uopće možda i ne postoje. Zato što je nemoguće drugačije. Apsolutno nemoguće. I u tom smislu ja nisam siguran da se racionalnom metodom može parirati ovome što imate kada je riječ o Trumpovom populističkom paradigmatskom slučaju, gdje je politika, naravno, ne iskrivljavanje činjenica, to je potpuno novi pojam ideologije. To nije ideologija kao lažna svijet kod pseudomarksista. Usput, Marks nikad nije imao takvu definiciju ideologije, da se odmah razumijemo. Dakle, riječ je o jednoj ideologiji koja je sustavna proizvodnja medijskih događaja. I ti medijski događaji nužno, naravno, potpuno drugačije sada idu na percepciju čovjeka, idu slikom. I ta slika je takova da u sebi ima element, to je odgovor na, čak i na ono što je Milijana postavila na početku, ta nova spoznaja je zapravo vizualizirani pojam s kojim se mi susrećemo i sve više ćemo se susretati. I naravno, ono što imate od teorije racionalnog izbora neoliberalizma 90. godina, dakle, je stalna odluka o tome da imate mogućnost izbora između različitih alternativa, između različitih opcija. Međutim, ono što je, time završavam, ono što je ipak problem, ja ne vidim da se bitno mijenja bilo kakav moment, dakle, logike samog transnacionalnog kognitivnog kapitalizma, da pače on ide dalje do neslučenih granica, i to će biti temeljni problem s kojima će se morati suočiti. Dakle, ja mislim da je tehnosfera zapravo ključ za razumijevanje kapitalizma danas. I naravno politika. Imamo još jedno pitanje, zapravo imamo ih pet, ali ja ću morati skratiti, ali je zanimljivo što dolazi od studenta. I to studenta sa odsjeka za informacijske znanosti, ne sa filozofije. Znači, Adrian Buček postavlja pitanje u četu, to mogu svi vidjeti. Vezano je također u svrhu tehnosfere, transcendentalni um, ali na jednom mjestu spominje i stvar po sebi, dakle Kantov Digen Zih, i zaključuje, jeste li na kraju došli do ikakvog zaključka? Kako spojiti Hegelovu ideju apsolutnog s tehnosferom, kao što ste natuknuli? Pa evo, mislim da je to najbolje da skratimo. Da, odlično, ali time sad bi ja trebao razotkriti karte knjige koju sam inače već napisao. Taj tekst bi se trebao pojaviti u jednom časopisu u Bosni i Hercegovini koji ima temat o Hegelu, gdje sam pozvan uz mnoge druge da napišem nešto. I sad samo nešto što ipak moram ovako reći vama kao prijateljima i kolegama. Dakle, vratio sam se kroz Nietzschea i Hegela u 80. godine kada sam studirao kod Vanje Sutlića. To smatram jednim od ključnih trenutaka svog vlastitog mišljenja. Smatram da je njegovo mišljenje nešto što nadilazi sve što smo imali u 20. stoljeću na ovim prostorima. Onaj koji je otvorio sve temeljne probleme filozofije, koji je stvorio cijeli niz pojmova koji su tada se vidi naprosto hodajući. Zašto? Zato što su njegova predavanja
tih 80. godina, ja meni je predavao o Heideggeru, ali je bilo nekoliko predavanja o Hegelu, bila ključna za ozbiljno bavljenje filozofijom. A to znači nešto što je danas jako po mom sudu važno reći mladoj generaciji. Ajde da tako bude malo konzervativno didaktičan. Bez potpunog upuštanja u mišljenje najznačajnijih mislilaca, bez ulaska, naravno vrlo zahtjevnog ulaska, u sve njihove spise, mi ne možemo sa mjerodavnošću se suočiti sa onim što dolazi kao velika šansa svijeta koje dolazi s tehnosferom i velika opasnost. Ja mislim da ovo što ste vi sad rekli možemo formulirati na sljedeći način. Pojam apsoluta, to je meni postavljeno kao pitanje već 2018. na prvom razgovoru povodom tehnosfere od dragog kolege i izvrsnog slovenskog filozofa Dejana Komela u Ljubljani, gdje je bilo pitanje kakve veze ima tehnosfera sa Hegelovim apsolutom, sa cijelom metafizikom. Je li to samo nastavak apsoluta drugim sredstvima? Ja sam naravno pokušao odgovoriti što je moguće preciznije rekao da i ne. Zašto da? Zato što je nemoguće doći do pojma kibernetike bez metafizike, kao što je pokazao Heidegger. Zato što pojam informacije nije samo pojam koji ćete definirati fizikalno-biologijski, nego izvorno je vezan uz ono što je bit metafizike. A to znači da smatram da se pojam apsoluta u ovom smislu ne može niti dekonstruirati, niti ga se može odbaciti, jer znamo da je apsolut za Hegela upravo ta istovjetnost subjekta i substancije, mišljenja i bitka. I ta istovjetnost je nešto što je temeljni problem, zato što sjećate se da kod Hegela imate dakle razinu subjektivnog, objektivnog i apsolutnog duha, ali ono što je najvažnije, najjednostavnije, to je da umjetnost koju je on odredio kao ovu najnižu razinu, nakon toga religiju i filozofiju, sve to nestaje. I ulijeva se, ulazi u ono što je već u fenomenologiji određeno kao pojam, dakle, apsolutne znanosti. Mi danas nemamo apsolutnu znanost, nego imamo tehno-znanstveni apsolut koji je totalna konstrukcija svih mogućih svjetova. Inače, ne bi se astrofizika, ne bi se kozmologija, posebice fizikalna kozmologija, dakle, upuštala čak i u metafizičke rasprave o Bogu i svrsi. Ali dopustite samo jednu stvar. Ja sam naime zaključio tehnosferu ne u petom svjetskom, nego već u prvom. Moram nešto reći još možda što ako nekog zanima. Način mojih pisanja nije dakle tradicionalan u smislu linearnosti. Ja se više služim onome što bi se formalno nazvalo, što je vezano uz jednu vrstu spirala vremena, gdje se stvari međusobno ulijevaju, prelijevaju, gdje neki početak nema svoj kraj, nego kraj već postaje početak. Kao što imate primjerice u književnosti 20. stoljeća kod Lawrence Darrow, u njegovoj briljantnoj, naravno ne knjizi, nego četiri knjige, koje se zove Aleksandrijski kvartet. Dakle, zato što je naše iskustvo vremena ovo. Naše iskustvo vremena nije iskustvo vremena kada se nađete u situaciji apsolutne ljepote, ne znam, negdje na Palagruži ste u Sutonu, ništa nema osim vas i horizonta, tad možda možete očekivati da ćete razgovarati sa Platonom i da ćete razgovarati i, dakle, sa bogovima grčkim. Ne, ovdje se radi o iskustvu koje je naravno nastalo u 20. stoljeću i to iskustvo više nije stvar o sebi, nego je to sada nešto drugo. To nije niti stvar za sebe kao što je Hegel to imao. To je ono što se kod mnogih kibernetičara zove transklasična logika. To je logika i. I jedno i drugo. Dakle, i racionalitet i intuicija. I zato sam ja na jednom mjestu rekao, kom je model za tehnosferu? Koji je to znanstvenik? Je li to Einstein? Je li to Stephen Hawking? I odgovor je bio ne. Jedini pravi model za tehnosferu je Nikola Tesla. Zato što nije bio znanstvenik u tradicionalnom smislu riječi, riječ je o viziji, intuiciji, apsolutnoj konstrukciji i ovo što mi sada imamo, to je njegova zasluga. Ne bismo imali društvo na daljinu, društvo kontrole, ne bismo imali internet,
bez onoga što proizlazi gotovo iz jednog metafizičkog okvira mišljenja, jer ono što je najteži problem je ovo. Kako je moguće da stvar, ovo što nazivamo objekt, jest autonoman? To je objekt koji sam sebe pokreće, koji meni kaže određeno vrijeme u 8 sati pašće kiša, koji mi kaže kako da se ponašam, jer moram pogledati kako će vrijeme sutra biti i tako dalje. Dakle, to je objekt koji misli. Ako je to objekt koji misli, onda to što on misli ne postoji nigdje u prirodi kao takovo. To je ono što je virtualno, to je ono stvaralačko i mi nismo u stanju još uvijek pronaći vrlo jednostavan pristup ovome s čime se svakodnevno ophodimo. Ovo što misli tako što misli, nije ovo, to je ono. A ono jest treći poredak kibernetike. To nije stvar, to nije objekt, sve su to loše riječi. To je ono. Evo što reći, hvala vam, dragi Žarko. Polako smo stigli i do kraja našeg razgovora. Jedino na kraju kratko pitanjce, kuda dalje u tehnosferi što se tiče vas? Ali po pitanju samo knjiga koji će biti vezani uz ovo područje. Ja ću sad, dakle, samo ukratko, da. Konkretno ću odgovoriti. Dakle, ja sam napisao dvije knjige. Kad je počela pandemija, onda sam napisao jednu, najkraću u svojoj karijeri do sad, da bi trebala izaći možda već drugi tjedan, i to u vrlo uglednoj biblioteci našeg vrhunskog filozofa i drago kolega i prijatelja Damira Barbarića u ediciji Parnas Matice Hrvatske. Knjiga se zove Suvišan čovjek refleksije. Dakle, nema veze sa ovom ruskom literaturom Dostojevskog i Turgenjeva, da ne biste mislili da je to taj suvišan čovjek. Dakle, to je neka vrsta sažetka i pokušaja da se vidi što sa čovjekom uopće. To je jedna vrsta i kritike filozofske antropologije, ali ne samo antropologije filozofske, nego i kibernetičke. I mislim da će biti zanimljivo, ili baš pisano na takav način da vrlo sažeto, i knjiga ima 80 stranica, bude postavljanje ovih pitanja koje su jako važne. Međutim, onda sam, dakle, već sam rekao, baveći se ti zadnju godinu dana video predavanjima, napisao tu knjigu iz predavanja o Deleuzu, i treća knjiga je Izgledi na dolazeću filozofije, pod naslov je Metafizika, kibernetika i transhumanizam. Želim vam reći još nešto da svakako na neki način upozorim. U novom broju Tvrđe bit će veliki temat o transhumanizmu, i to sa novim tekstovima izvorno pisanim za Tvrđu, gdje će neki od najznačajnijih protagonista, kao što je to vrhunski njemački filozof Stefan Lorenz Zorner, s kojim sam u stalnom kontaktu, napisati svoj tekst za Tvrđu. Zatim Nataša Vitamor, Nick Bostrom i mnogi, mnogi drugi. Mislim da će to biti za naše i studente i profesore jako, jako važno. A izlazi krajem godine u izdanju Cambridge Scholars Publishing knjiga koja se zove Homo Kibernetes, gdje sam okupio 10 svjetskih teoretičara iz različitih područja i gdje se bavimo, naravno, svi zajedno ovim problemima i estetike i informatike i metafizike i tako dalje. Kad izađe ta knjiga, ja se nadam da će možda eventualno biti razgovora. I na kraju još samo ovo, što mi je možda i najvažnije od svih. Ja smatram, i to je Boris među prvima dobro detektirao, ne samo Boris, ali moram reći Borisu to, ne kao samo pohvalu, to je jako važno. Naime, moja knjiga Slika bez svijeta iz 2006. godine, koja je izašla u Literesu, je meni otvorila cijeli horizont svih ovih tema. I prvi put se pojam tehnosfere spominje tu. Izlazi za mjesec dana u ediciji Springer International Publishing pod drugim nazvom Aesthetics and Iconoclasm of Contemporary Art, i to mi je na neki način satisfakcija da je prepoznato ono što je ovdje pokušano u ovim okvirima, da na stanoviti način otvorimo problem i istodobno da otvorimo jednu diskusiju koja neće nužno samo imati u dijalog sa filozofima, sa cijelim nizom, naravno, i umjetnika i svih onih koji smatraju da je to smisao naše egzistencije, da je to temeljno pitanje. Evo, za sam kraj, hvala Borise.
Želim u ime svih članova estetičkog laboratorija našem dragom Žarku zahvaliti na doista iscrpnom, dobrom, odličnom predavanju koje je upotpunilo i evo kraj naše nastave iz različitih kolegija. Velika većina onoga o čemu je Žarko govorio, moram reći, je ugrađeno i u naša programska načela estetičkog laboratorija koje smo ovdje početkom proljeća osnovali, a to bi se na neki način svelo upravo na inzistiranje na tako jednoj filozofskoj refleksiji kulturno-umjetničkih fenomena današnjice koji se opet ogledaju u različitim proizvodima digitalno-informatičke tehnologije, a koji, kako stoji u programskim načelima, s ovim ukupnim posljedicama na čovjeka očito tek iziskuju pravu odredbu i valorizaciju. Mi smo s ovim predavanjem završili ciklus ovih naših proljetnih razgovora o estetičkom laboratoriju. Vrlo entuzijastički pristupamo jeseni. Žarko, nadamo se tvom priključivanju, tvojoj pomoći, tvojem sudjelovanju, idejama, prijedlozima. Otvoreni smo i evo, na samom kraju zahvalio bih i svim današnjim slušačima, posebice našim studentima koji su ovo pratili sa zanimanjem. Hvala još jednom. Ja samo želim još jedanput svima vama zahvaliti i nadam se da ćemo se vidjeti u, dakle, postpandemijskim vremenima, da neće više biti ovog virtualnog doba, jer koji put najbolje jednostavno isključiti se. Tako je. Slažemo u tom se. Smislu isključujemo se i šaljemo svima srdačan pozdrav. Pozdravljamo te, Žarko. Evo, pozdrav svima. Hvala još jednom. Doviđenja. Doviđenja. Bog, Žarko, Bog.